Čim je otvoreno, tu sam bio. Tražimo... AAAAAAA! Majku ti, majčinu, majčeve! Čepukusa! Dobar ja ti, legendice moje, danas! Igramo Slenderina, podrum 2. Cellar 2, igramo znači Slenderinu u... Holy shit, šta je ovo bilo? U podrumu, drugi dio. Tako je, da, vidjeli smo, babuška i granny je tu. Wow, vidite, ovdje imamo da upalimo... Ovdje imamo da upalimo bateriju. Okej, okay, bježemo odavde. Shit! Možemo uzeti. Šta je ovo bilo? A, mapa! Ovdje imamo i mapu, wow, ovo je malo napredna Slenderina, vidi se. Dosta su izmijena uradile. Shit, muzika je opet grozna. Moramo naći 8 knjiga. Fuck, zašto moramo uvijek knjige nalaziti? Halo? Ima li... Evo ga, jedna knjigica, yes! Uzmi je. Yes. 7 je ostalo. Fuck, ne znam da... Okej, smo mi bili, nismo ovdje bili. Nismo ovdje bili. AHA! Majko moja, zaboravio sam na tebe, Slendy! Holy shit, koliko si mi uzijela krv. Ovdje nije helta. Nisam ovdje bio. Oh my god, koliko ima ovdje? Evo ga, još jedna knjigica, dvije knjigice, to! Šta je ovo, sad? Wow. Iii, ovo je Slenderina, onaj sad, kako se zove, the House of Slenderina, sjećate se da isti sad bio gore. Znači, sad ga je prenijelo pondrum, pondrum. Shit. Mislim da sam se vidio koja se otvorena zatvora. AAAAAA! Majko moja! Majko moja, što me prepade. Jao, sad si me ufatila Slendy baš. Nismo ovdje bili, nismo, ali tako? Run. AAAAAA! Baba! Holy shit, će me zareza! Jeste vidjeli baba napola? Granny me! Ali, moja, bogo, bogo! Gotov sam. Sad će istranat me sad. I dijete! I dijete me glava to ganja! Brže, dolaz sebi! Oh my god, zareza me baba, pa me Slenderina prepala, pa me dijete sad prati. Fuck, zadali smo i kombo napada! Glupa familija Slenderina i Slendermana. Čim je otvoreno, tu sam bio. Tražimo... AAAAAAA! Majku ti, majčinu, majčeve! Čepukusa! Holy shit! U, glava ta Slendy! Mali... Ne vidiš... Ne vidiš me, vidiš me! Shit! Mali šta, fuck! Zatvori vrata. Zašto ne možeš zatvorit vrata? Evo ga. Možemo ovdje. Ajde, otvaraj. Nema ništa. Evo ga, knjigica, to! Tri knjigice. Još pet. O, kako je, ovaj teži 10 puta. Slenderina, Cellar 2. Podrum. The Cellar. Ovdje smo bili. Fuck, gdje nismo bili? Pa gdje nismo bili? Kako ću znati gdje sam bio, gdje nisam? Zašto nisam na mapi otvorena vrata zatvorena? Idemo ovdje, ovdje nisam bio, tu. Ovdje nima ništa, ovdje da... super, ovdje nisam bio. Skoristimo ključ, daj mi knjigu, knjigu, please. Fuck. Pa daj mi ključ, bar kad ne daš knjigu. Oh my god. Ima desno, sam ovdje pravo bio. Holy shit, ne daj mi dijete. Fuck, zareza me. Ujede me, vidite usta. Sam ovdje bio. Jesam, ovdje je bio onaj... Ovdje sam prvi put. Oh shit! Oh shit! Gotov sam. Nisam gotov. Ne dam se. Oh my god, koliko mi je helta ostalo pravo malo. Još jednom da me vidi neko. Slendy, nemoj biti tu. Hajde, dolazi sebi. Dolazi sebi! Oh my god, gas svjetlo. Oh fucking shit. Oh my god. Evo je, to! Još četiri. Još četiri knjigice. Ja se nadam da ću stići. Čekaj, sad sam se malo zbunio. Čekaj. Dobro, idi tu. Evo ga, vrata. Znači, sredinu smo prešli sve. Malo odište, nema ni ključa, ni knjige. Dead end, što bi rekli. Evo ga, vrata. Oh my god, opet sam... Evo ga, još jedna knjigica, to! Još samo tri legendice moje! Još samo tri knjigice! Timo, gdje smo sad, da vidim... Aha. Ima li što u ovom prolazu pravo, ne znam... Čekaj, otvori ta vrata, da ne bude, nisam bio tu. Oh shit, baba ne! Oh my god, fucking baba! Tu smo bili, e sad idemo desno, idemo sad desno pa desno.
Fak najgore što ne mogu paš uvijek kad me ganja budala. Aha, evo ovdje nisam bio. Iskoristio sam ključ. Knjigica? Knjiga, please? Čekaj. Ja mislim da nisam ovdje bio. Ah, evo knjige. To! Aslandi! Jebem ti. Brr. Prepade me budala. Nešto čujem. Brže dolazim sebi. Jao, kako sporo dolazim sebi. Ej. Malo knjiga ovdje kakva. Dobra je vrata ovdje. Ovdje nema ništa, ali tako. Još dvije cera knjigice. Tvor tu. Čekaj, gdje idem ovdje? Idem tamo nazad. Nećemo tu. Idemo vam. Nećemo tu. Idemo ovdje. E, hajde, brzo. Knjiga. Majko moja, uvijek me prepadne. Ima li da me ne prepadne jednom? Ima ludište. Oh my god, sva sa krvav. Hajde, dolazi sebi. Otvor to. Znam da sam bio. Učinim se nešto. Nema ništa ovdje. Dimo, gdje smo sad? Dobro, imamo tu dvije prostorije koje nisam bio. Ajde, knjige. Knjige! Evo ga, još jedna knjigica, još jedna... Wow, evo ga slenderina kada, ona u koju se ugušla. Ili sa one slike gdje smo vidjeli ono... The door is locked. Fuck, znači imamo ovdje skroz jedna vrata, to zapamtite. Oh my shit, granny, ne, granny, ne, fuj granny, fuck, gdje sam, granny, ne, treba mi ključ, granny, ne, please, oh shit, oh my god, jel me zajebavaš da me obje budale ganjaju, još samo Sandrina spreda da mi dođe i tu, mogu zatvorit ova vrata, yes, zatvorio sam i vrata, hehe, nik se ne zezda sa mnom. Jel me zetaš, jel otvaraju vrata? Oh my god, zadnja knjiga! Slenderinin grob! Evo ga! Našmo grob od Slenderine! I ovo djete taju. My god, evo ključ, šta će im ključ? Našmo svi knjige, bježi, trebamo pobjeći! E, stani, gdje izlaz? Fuck, gdje on izlaz? Exit, eno ga, skroz gore! Oh my god, znači prva... Desno, lijevo, pa desno i pravo samo. Ajmo! Izdrži cera još malo. Vidi da se svi udružili protiv tebe. Ajmo dvimo sad. Desno tu. Desno, pa lijevo. Pa desno i samo pravo. Ajmo ljubite cera, gasi svjetlo. Help me, I need help, treba mi pomoć ljudi. Oh my god, jel ma... Oh shit, evo je granny, ne. Granny, pa granny. Pravo, samo pravo. Granny, ne! Fuck, evo je. Granny, ne! Stani. Zatvor ću je vrata sad. Babuško, jedna glupa, odvratna, žvaljava. Mogla si imat sve sa mnom. Mogla si biti sretna. Zatvorio vrata. Fuck, ova vrata se ne mogu zatvoriti. Bješi. Yes! Pobjegli smo izgleda. Jel nemoj, više da mi nešto bude. Gdje se penjemo? Idemo ka izlazu možda. Izlazimo! Shit, nije nam dalo da izađemo! Neko nam je zatvorio vrata gore, ili je Slender ili neko. Ko je gore bio? Možda prava granny. To je to za danas, legendice moje! Evo ga, prešli smo iz Slenderina The Cellar 2. Znači, Slenderina u podrumu, drugi dio, legendice moje! Unkla Slenderina u mene, o ne! Nije legendice, ne brinite se. Ako vam se svidjelo, dajte like, share, pišite u komentare koje sljedeće igrice da igram. Pišite mi šta vi mislite o Slenderini. I da li je ono bio njen grob? Također me zaprate na Instagramu. Pišite mi u komentare koje igrice sljedeće da igram. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav ekipa! Ne, Slenderina! Slendi! Sve okej.
Ćao!